Ovo je zgrada srednje škole u kojoj je ubijeno 14 učenika i 3 nastavnika u masovnoj pucnjavi prije 6 godina. Čak i sada njihova krv se može vidjeti u učionici. Kamere nisu puštene u zgradu iz poštovanja prema poginulima, ali potpredsjednica Kamala Harris opisala je užasnu vremensku kapsulu u koju je ušla. I was in classrooms where... Bila sam u učionicama koje su bile zamrznute u vremenu. Njihovi laptopi su još uvijek na stolovima. Istražitelji su sve ove godine ostavljali mjesto zločina netaknuto kako bi sačuvali dokaze za suđenje ubici. Bio je problematični bivši student, prijavljivan policiji mnogo puta, ali mu je i dalje dozvoljeno da kupuje oružje. Sada, kada je osuđen na doživotni zatvor, zgrada će biti srušena. Pričamo ne samo o tome kako su ubijeni, već i kako su bili studenti. Pred svima njima bila je svijetla budućnost. Tony Montalto je izgubio 14-godišnju kćerku. Kaže da je posjeta potpredsjednice bila sadržajna. Dobili smo pažnju vrha vlasti da se fokusira na sigurnost u školi i prevenciju oružanog nasilja. Svakako, naravno da je od pomoći. Provela je izvjesno vrijeme obilazeći svaku od porodica. Sjela je s nama, razgovarala i čula o našim najmilijim. Od pucnjave u Parklandu, Florida i 20 drugih država donijelo je strožije zakone. Oni dozvoljavaju policiji da povremeno oduzmu oružje od ljudi za koje se pokazalo da predstavljaju opasnost za sebe ili druge. Ta mjera je samo na Floridi korištena 12.000 puta. Harris je najavila novi savezni program za pomoć državama da provedu strožije zakone i pozvala više država da ih usvoje. Rekla je da će se nastaviti zalagati za zabranu jurišnog oružja i univerzalne provjere prošlosti, što su mjere koje nemaju podršku u Kongresu. Moramo imati volje i hrabrosti da kažemo da na svakom nivou, bilo da govorite o promjeni zakona ili promjeni prakse i protokola, moramo učiniti više. That we must do better. Kritičari potpredsjedničke posjete kažu da je ovo bio politički teatar, kampanja koja iskorištava tragediju. Ali Jadine Onofio, mladi demokratski aktivista, kaže da su glasači njegove generacije žudjeli za Kamalinom porukom. And so by meeting young people... Susrećući mlade ljude tamo gdje jesu odlaskom u ove srednje škole u kojima su se dogodile te tragedije, mislim da to pokazuje njihovu posvećenost u nastojanju da se mladi birači čuju. Oružje je sada vodeći uzrok smrti američke djece, a nasilje oružjem očekuje se da će u novembru biti glavno pitanje za mlade glasače.